Dobar dan, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Za kormilom. S nama je u studiju Javor Bojan Leš, gradonačelnik Ivanić grada. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Proračun se puni jako dobro. Nedavno je donesen rebalans, prvi ovogodišnji. Recite nam zašto ste išli u rebalans i za koliko je povećan? Pa evo, moram reći da je, što se tiče rebalansa, on je bio nužan, s obzirom da je, rekao bih, završen račun od prošlogodišnjeg, znači, proračuna, gdje smo zadovoljni isto, s obzirom da smo deficit uspjeli smanjiti za nekakvih 3 milijuna kuna, ali je, znači, ostao taj jedan manjak na razini još nešto više od milijun kuna koje je trebalo uvrstiti u novi proračun. Također, evo, moram reći da se ovih 6 mjeseci niz tih projekata također pokrenuo i da smo trebali napraviti neke preraspodjele u okviru postojećih proračunskih stavki. Jedan dio, znači, projekata za koje smo računali da će proći, nije prošao. Jedan dio za koji nismo računali da će proći, nam je prošao. Morali smo preraspodijeliti, znači, financijske sredstva. Proračun nije značajno porasao, za nekih milijun kuna smo ga povećali i uskladili smo zapravo potrebe do kraja godine sa, znači, stvarnim stanjem. Ono što je dobro je da je situacija proračunski stabilna, da u ovoj sad momentalnoj situaciji imamo i višak prihoda u odnosu na rashode. Samim tim očekujem da ćemo, evo, i u ovoj godini još ispeglati taj deficit koji vučemo već nekakvih 4-5 godina i da ćemo u iduću godinu konačno ući sa nulom ili čak i sa određenim povećanjem, znači, prihoda nad rashodima. Grad sve svoje obveze normalno izvršava, znači, drago mi je također da mogu reći da su projekti koje smo zacrtali u tijeku. Momentalno imamo nekoliko stvarno velikih projekata, kao što je nova sportska dvorana, koja nakon kašnjenja u početku samih radova danas ide svojim tokom. Nadam se da ćemo ju u roku uspjeti završiti. Također, tu je nastavak suradnje, dobre suradnje, rekao bih, sa Hrvatskim vodama. Projekti, znači, vezani uz samu gradsku šetnicu, drugu fazu su u završavanju. Također, evo, mogu najaviti da smo i dogovorili daljnji nastavak projekta gradske šetnice i u trećoj i u četvrtoj fazi. Također smo dogovorili i projekt koji zapravo mi nazivamo revitalizacija rijeke Lonje. Radi se o velikim zahvatima, prvenstveno na tome da se osigura dotok veće količine vode u sam grad. Imamo problem naše rijeke koja je, evo, još tamo 80. godina, rekao bih, sa određenim mjerama vodne zaštite presječena, pa imamo manjak vode. Nadamo se da ćemo tim projektom to uspjeti riješiti i dobiti vodu u Ivanić grad. I također, evo, ono što možda zanima ljude našeg naselja u Gornjem Šarampovu, očekujem kroz mjesec dana i otvaranje natječaja i početak uređenja tri naše ulice, mi to popularno nazivamo naselje Siporex, u naselju Žiravinec, gdje će se tri ulice, evo, potpuno urediti što se tiče kanalizacije, kanalizacijskog sustava i ostale infrastrukture. Također smo, evo, i pri kraju završetka uređenja četvrtog najvećeg gradskog mosta. U prijašnjim godinama smo tri mosta u potpunosti uredili, sada će biti i četvrti završen. Radovi na sportskom parku Zelenjak za ovu godinu su također većinom pri kraju. Znači, puno toga što se je u proračunu moralo, rekao bih, uskladiti sa potrebama je napravljeno i dobro je da ti projekti idu dalje. Puno ste projekata naveli, no natječaji za projekte su još uvijek u tijeku. Očekujete li možda još jedne izmjene i dopune proračuna do kraja godine? Pa siguran sam da će ih biti. Znači, mi smo, evo, i sada očekujemo također i neke rezultate nekih prijava koje smo još predali za europska sredstva, europske fondove.
Također ćemo na mjeru 7.4 koja je opet raspisana prijaviti također još uređenje našeg jednog dječjeg vrtića. Čekamo i odgovor od INE. Zainteresirani smo za kupovinu određenih nekretnina. Tu nam je značena također i nekretnina koja je vezana uz naš vrtić u Graberju i Venečkom. Stara kuglana, znači koja je u vlasništvu INE. Pokazali smo interes da otkupimo tu nekretninu i da ju zapravo spojimo sa vrtićem i povećamo na taj način kapacitete našeg vrtića u samom Graberju. Ukoliko se tako nešto desi, sigurno će biti također potrebno izvršiti korekcije u samom proračunu. Pred nama su također još i dva, rekao bih, vrlo važna natječaja. Prvi koji bi se trebao evo realizirati kroz 2-3 tjedna, odnosno objava natječaja vezano za obnovu javne rasvjete u gradu po ESCO modelu. Procjenjujemo, vidjet ćemo da bi investicija znači bila negdje vjerojatno oko 8 milijuna kuna. Riječ je o zamjeni svih rasvjetnih tijela u našem gradu. I osim toga također i javni natječaj za izgradnju poduzetničkog inkubatora. Aplikacijom znači smo povukli oko 9 milijuna kuna, od čega 98% iz sredstava Europske unije. Priprema je znači u tijeku za objavu javnog natječaja. Također očekujemo u 9. 10. mjesecu odabir izvođača i početak radova na izgradnji poduzetničkog inkubatora u našoj novoj poduzetničkoj zoni. Ivanić Grad je učinio velik korak prema društvu znanja. Visoka škola Ivanić Grad dobila je dopusnice još početkom godine od nadležnog ministarstva. Što sada slijedi? Moram reći da je to stvarno jedan projekt na kojem mogu reći da je uprava izuzetno ponosna. Grad Ivanić Grad ima određene, rekao bih, potencijale u odnosu na druge sredine. U našem gradu se nalazi znači županijska bolnica Naftalan, lječilište Naftalan koje je znači specijalizirano i za fizikalnu terapiju, fizioterapiju i kožne bolesti. I u kontekstu toga smo evo prije nekakvih gotovo 4 godine počeli sa razredom projekta Visoke škole. Ovaj put moram reći da nije bio ni malo lak. On je također iziskivao i znatno ulaganja i u infrastrukturu, a i rekao bih u ljude. I pred nama također ulaganje je značajno u ljude i u kadrove koji će nositi jednu takvu visokoškolsku ustanovu, prvenstveno se oslanjajući na vlastite kadrove. U tom kontekstu evo uspjeli smo dobiti dopusnicu. Zahvaljujem se i Veleučilištu Vukovara koje nam je mentor i koje nam je otvorilo vrata. I danas smo znači u poziciji da evo možemo upisati prvih 40 studenata u ovoj godini, 20 studenata redovnih i 20 izvanrednih uz rad. To će biti znači organizirano u okviru novo uređenih prostora, znači visoke škole te pučkog učilišta gdje smo kompletno znači uredili tavanski dio u prošlim godinama, uložili preko 4 milijuna kuna u tome uz sufinanciranje također sredstava znači ministarstva i uz punu suradnju sa lječilištem Naftalan gdje će se odvijati praktični dio znači nastave i jedan dio teoretske nastave. Krećemo evo po prvi put sa tim programom. Cilj nam je da se naravno naša visoka škola u ovoj godini pokrene, da se stabilizira i kroz razradu novih projekata i novih programa da grad Ivanić Grad koji je mali gradić sa 15.000 stanovnika postane evo ga i jedan grad koji ima i visokoškolsku instituciju. Mislim da nas tako ih nema puno. I napravit ćemo sve da ona bude i na visokom nivou i da te naše prednosti koje imamo u odnosu na druge sredine na neki način valoriziramo. Europski fondovi važan su izvor financijskih sredstava za razvojne projekte grada. Tako ste nedavno u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije potpisali ugovor o rekonstrukciji nogostupa i biciklističke staze za dvije glavne prometnice na području Posavine. Pa je, moram reći da smo mi
naravno, kao i većina gradova, prepoznali da je taj europski novac zapravo put prema kojemu treba ići, koji treba tražiti u kontekstu povlačenja što većeg tih europskih sredstava. Mi smo i oformili našu gradsku razvojnu agenciju prije nekakvih sada godinu i pol, dvije godine. Drago mi je da oni danas rade punim intenzitetom i da su zapravo opravdali sve eventualne i skeptike koje su tada postojali da se ulaže novac u nekakve nova zapošljavanja, nove ustanove. Danas naša, znači, ustanova igra, Ivanić gradska razvojna agencija, ima 4 zaposlenika. Osim poslove za grad i za gradsku upravu, obavljaju naravno poslove na tržištu i za druge sredine. Imaju 10 općina za koje također, osim za grad Ivanić grad, obavljaju poslove. Na usluzi su u potpunosti našim OPG-ovima, našim poduzetnicima i poljoprivrednicima za koje usluge pružaju besplatno. To je jedan dogovor između gradske uprave i agencije. Mogu reći da je grad Ivanić-Grad u prošle 2 godine ukupno potpisao ugovora preko 90 miliona kuna, koji su uglavnom svi išli preko aplikacije, preko naše razvojne agencije, od poduzetničkog inkubatora, preko projektiranja kompletnih biciklističkih staza i nogostupa koje smo upravo sada, i sami ste rekli, dobili novce, preko, znači, raznih programa vezanih za mjere 7.4, uređenje vrtića, uređenje, znači, javnih prostora. Moram reći također i najveća, odnosno najviše sredstva smo dobili upravo za vodoopskrbni sustav, za rekonstrukciju vodovodne mreže, preko 45 km u rekonstrukciju i oko 5 km izgradnje nove mreže, što je za nas također značajni zahvat kojim će se poboljšati vodoopskrba grada Ivanić-Grada. Moram također i reći da je cijeli taj projekt vodi tvrtka Vodovod i odvodnja Zagrebačke županije, gdje je grad Ivanić-Grad suvlasnik. Također je ispred nas i projekt aglomeracije, koji će za Ivanić-Grad značiti više od 200 miliona kuna bespovratnih sredstava vezano za izgradnju kanalizacijske mreže. Mi smo bili, što se tiče vodoopskrbe, u problemima. Znači, grad Ivanić-Grad je prije spajanja na Zagrebački vodovod vodu crpio iz bunara koji su bili u vlasništvu INA Naftaplin i tu je dolazilo do značajnih smanjenja količina vode i neuređenosti, rekao bih, samih bunara, jer je sama INA kao tvrtka nije imala interes ulagati u to. I kroz tvrtku koja je osnovana, koja je objedinila gradove istočnog dijela županije i općine, kroz značajna ulaganja u sustav, spajanje sa gradom Zagrebom i svi ovi projekti koji su ispred nas, mi ćemo sigurno u sljedećih 4 godine u potpunosti riješiti i problematiku vodoopskrbnog sustava i odvodnje, također i zaštite od voda u smislu novih pročistača i zadovoljiti sve europske norme, što je značajan iskorak, i bez ovakvog, ja bih rekao, i udruživanja i ovakvog načina ulaganja ne bi nikad bilo niti napravljeno. Spomenuli ste projekt obnove kanalizacijske mreže u vrijednosti od 229 milijuna kuna koji će biti financiran europskim sredstvima u najvećoj mjeri. Kada očekujete njegov početak? Pa mi očekujemo, znači, u Ivanić-Gradu u ovoj godini revalorizaciju, znači, same nadopune projekta. U idućoj godini očekujem da prođemo kroz sve kontrole i nadam se prvo izgradnjom pročistača da bismo 2020. znači od danas, ako gledamo za 2 godine, mogli krenuti sa radovima značajnim na sustavu odvodnje, koji obuhvaćaju ogromno područje, znači područje cijeloga grada zajedno sa okolnim mjestima. Pretpostavka je da će i sam taj projekt trajati nekoliko godina, 2 do 3 godine, segment po segment, i u potpunosti će riješiti naš problem. Ja očekujem da ćemo prve natječaje raspisati krajem iduće godine ili početkom 2020. i nakon toga očekujem i početak radova.
U gradu vrijedno radite i na projektu poduzetničkog inkubatora u kojem imate potporu Ministarstva gospodarstva. Koja su vaša očekivanja od inkubatora? Pa mi smo znači prijavili drvno-tehnološki inkubator, on je prošao valorizaciju, dobili smo bespovratna sredstva u iznosu od 98%. Momentalno smo znači u fazi da smo izradili glavni projekt, da smo dobili građevinsku dozvolu i u pripremi smo objave javnog natječaja za izvođača radova. Plan je da inkubator iduće godine u listopadu počne sa radom. Napravit ćemo sve da tako i bude i moram reći da u ovom trenutku i ne vidim neku prepreku koja bi to mogla usporiti. U samom inkubatoru naći će znači mjesto startup firme, male firme koje započinju znači sa svojim radom na tržištu i pod povoljnim uvjetima bit će im pružena kompletna, rekao bih, usluga i infrastruktura. Nadam se i cilj je samoga inkubatora da se na taj način i poveća kapacitet i sposobnost grada, znači pogotovo za ove manja poduzeća koja kreću sa radom, da se lakše pozicioniraju na tržištu. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća usvojen je program raspolaganja državnim zemljištem na području Ivanić grada. Sukladno novom zakonu, grad će u buduće raspolagati državnim zemljištem. Što se plan predviđa? Pa osnovna, rekao bih da je osnovni problem u svakom eventualnom planu i planiranju su količine zemlje koje će se dodijeliti, znači mogućnost maksimalnih, rekao bih, površina koje se dodjeljuju u raspolaganje. Grad Ivanić grad je grad u Zagrebačkoj županiji koji ima najveće količine poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu. Do sada je njime raspolagala agencija. Imamo određenih i problema. Imali smo problema vezano uz to. Danas je ostalo momentalno nekih 600 hektara znači državne zemlje koja će se dati u najam. Također, s obzirom da će doći vjerojatno i do raskidanja još nekih ugovora sa osobama koje nisu podmirivale obaveze, to bi moglo narasti i na 800 hektara. Do sada smo već podijelili, odnosno država je podijelila 2400 hektara. Ono što je osnovno u tom planu raspolaganja je da se od tih sadašnjih raspoloživih 600 hektara, 50 hektara daje kao maksimalna znači količina koju može neko ostvariti. I također se našim planom znači ne predviđa za sada prodaja zemljišta, niti mogućnost prodaje. Znači svo zemljište će ići u najam. Prvi nekakvi natječaji bi mogli biti krajem ove godine ili početkom iduće. Naravno da je sad takav plan kakav je usvojen na gradskom vijeću, poslano ministarstvo. Prvo ga ministarstvo znači mora odobriti i nakon toga idu ostale procedure. S obzirom na dosta, rekao bih, i veliki pritisak i javnosti, mislim da smo išli na male količine zapravo zemljišta koje može pojedina osoba dobiti. Nekakva tendencija je bila evo, u gradu da se ne pogoduje nekakvim velikim proizvođačima. Osobno smatram da treba zadovoljiti i velike i male. Za grad Ivanić grad su izuzetno važni i veliki proizvođači koje imamo. Naći ćemo, evo, rekao bih, kompromisno rješenje kroz ovu mjeru i vjerujem da, s obzirom da je ta količina relativno mala, da ćemo biti vrlo brzo i određenim problemima i da ćemo morati ići i na kasniju rekonstrukciju samoga toga programa i dizanja tih količina, jer će mnogi naši poljoprivrednici, pa i mali, sada imati više od 50 hektara u posjedu i 70 i 80 i ova mjera bi im zapravo u nekakvom drugom krugu raspodjele dovela bi ih do toga da će morati gubiti zemlju, što ne bi bilo dobro za nikoga. Ivanić grad se nalazi na visokom 12. mjestu u državi po izdvajanju naknada za novorođenčad. Koliko je pad nataliteta ozbiljan problem za Ivanić grad?
Pa pad nataliteta je ozbiljan problem, imamo ozbiljan problem i na razini države, toga smo svi svjesni, evo ga, vidimo kakve su pokazatelji i brojke. On je sigurno značajan i za Ivanić-Grad. Mi imamo određeni, pratimo znači broj novorođene djece, on mogu reći da značajno ne pada, ali razlika u broju znači umrlih i novorođenih postoji. Mislim da je ona 27 je više znači umrlih nego rođenih na području grada u prošloj godini. Mi pripremamo, rekao bih, set mjera koje ćemo uvrstiti u proračun već za iduću godinu. Od početka nekako i tijek našeg mandata uvodili smo mjere koje su olakšavale život, rekao bih, obiteljima, prvenstveno mladima. Na taj način mogu reći da smo i smanjili cijene vrtića u gradu, da smo osigurali još prije 4 besplatne udžbenike za sve, da sufinanciramo, povećali smo duplo sufinanciranje prehrane u školama, financirali smo logopeda, povećali smo znači same stipendije i za znači studente i za srednjoškolce. Također smo evo uveli i sufinanciramo sad i ZET, ne samo ovaj prevoz, već i prevoz ZET-om, puno toga, ali očito da to naravno nije dovoljno i nastojat ćemo kroz proračunska sredstva i neke mjere u idućem razdoblju također potaknuti upravo mlade da ostaju u gradu, da žive u gradu. Evo, nadamo se i povećanju stanogradnje u Ivanić-Gradu i uz neke još infrastrukturne projekte koje i država, rekao bih, provodi, a to je rekonstrukcija cijele pruge od Ivanić-Grada, znači prema Novskoj, čime će se i olakšati i ubrzati put do Zagreba. Da ćemo i u sebe u visoku školu koja će dovesti određeni broj mladih ljudi za koje nadamo da će određeni dio i ostati u Ivanić-Gradu, da ćemo ipak uspijevati u godinama koje su ispred nas zapravo povećavati broj stanovnika. Specijalna bolnica Naftalan od velikog je značaja za razvoj grada. Već neko vrijeme u tijeku je projekt njezine dogradnje. U kojoj fazi trenutno sam projekt? Pa evo, mogu reći da cijeli taj projekt je zapravo vodi Zagrebačka županija i bolnica je u vlasništvu Zagrebačke županije. U razgovoru se sa ravnateljem i imao sam priliku i jučer i prekjučer razgovarati. Projekt ide svojim tokom. On je za grad Ivanić-Grad značajan. Znači, to je bolnica koja je specifična, koja je jedinstvena, koja ima po meni, a i po mnogim drugima, značajne mogućnosti razvoja. Projekt u ovoj prvoj fazi tih 40 miliona je osiguran, financijski je zatvoren, radovi napreduju i nadam se evo da ćemo s iduće godine svi zajedno moći okupati u Ivanić-Gradu u bazenima, u novim bazenima i novom bazenskom sustavu samog lječilišta Naftalan. Kažem već i da je Naftalan značajan partner grada u pogledu znači visoke škole. Grad je iskazao i interes da postane suvlasnik u znači tvrtki Iva Lanterne, to je tvrtka kćer samoga Naftalana koja se bavi proizvodnjom farmaceutskih pripravaka na bazi Naftalana. Naš je interes da proizvodnja i taj dio koji Naftalan radi, a vezan je uz određene farmaceutske pripravke, da se ona preseli u Ivanić-Grad, da se pogoni znači u našem gradu postave i da cijeli razvoj te farmaceutske industrije također bude u Ivanić-Gradu. To je nešto za što je grad zainteresiran. Iskazali smo i volju i želju prema županiji da se uključimo u taj dio projekta i na financijski način. Očekujemo znači evo i odgovor na neki način i drago mi je da evo suradnja sa Naftalanom postoji, da je ona dobra i da je u interesu cjelokupne zajednice, pogotovo našeg grada. Ovime smo stigli do kraja, gradonačelniče Leš, naše emisije. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Gledali ste emisiju Za kormilom. Ostanite uz program Mreže TV. Srdačan pozdrav.